me un tjetër dana. Gjatë të sidi, ko ishte danës do shleotje, në zharje, me ka odë danës, danë gospodi bude svetinja, danë ka da që shodë mëjti, zajtish po vëbite mi graditi i misu slaviti. Bog uređuje i naše odnose. Zato uređuje odnos djece i roditelja, roditelja i djece. Da, poštuju oca i majku, ali isto tako i otac i majka treba odgajati, prihvatiti i rađati djecu. Neki dan su se znenadili kada je u Zagrebu papa bio, pa je biskup progovorio protiv abortusa, pa su brže bolje ankete napravili i začudili se da su žene najviše protiv abortusa. Znate zašto? To vam govorim kao čovjek koji je to poradio s ljudima. Kaže jedna žena, proklet bio ko me je nagovorio, mira nemam poslije tog abortusa. Ispovedao sam se, pokoru sam činila, muči me trauma radi toga čina, zato su protiv abortusa. Moramo biti ljudi koji volimo život, prihvaćamo život i odgajamo život. To će naš hrvatski narod sačuvati. Ako bude volio obitelj, ako bude volio djecu, ako bude kuća, obitelj, prva škola, vjera i morala, preživjet će ovaj narod, nikoga neće moći uništiti. Zato danas, ovdje u ovom svetištu, učinimo zavjet da naša obitelj bude crkva u malome, koja se neće bati života, gdje nećemo skvrnuti obiteljskog gnijezda, gdje ćemo svetog braka čuvati, djecu prihvaćati, djecu odgajati. Braćo i sestre, gledamo danas ubojstvo nakon rata, neki brane, kao da je to normalno. Svaki čas pročitamo. Prolupo, ubio, zaklo, ne znam šta sve ne radi se. Zašto? Zašto smo tako izgubili osjećaj poštovanja prema životu? Zato što je čovjek izgubio svoje dostojanstvo. Ne vrednujemo čovjeka. Čovjek je Boži dar. On je naš suputnik i supatnik. Niko od nas nije gospodar na tuđim životom. Nitko. Koliko god bio moćan, nitko nije gospodar na tuđim životom. Zato znajmo začenci zla prema bližnjemu počinju u srcu kad počinje mržnja, kad se rađa osveta. Zato želimo ovdje zavjet učiniti. U ljubavi želimo rasti, mržu i srca istjerati i u Božjem zakonu živjeti. Ne mogu puno o tome, a belovi. Moramo u ovoj šestoj zapovjedi, ne se griješi budno. Slušam strašne traume. Koje su sva pljaštva od razularenosti seksualne? Danas ne govori se to da to treba poštivati, to dar Boži. Bog je stvorio muško i žensko. Cilje za brak. Stvorio je seksualnost, spolnost kao dar. Tjelesni dar. To nije za zloupotrebu. Međutim, čovjeku je dao razum i volju da to svoje tijelo zna skladati, da zna gospodariti, da ne podivlja. Danas čovjek se zlani
da čuje kakva sva razularenost vlada i u obitelji, i na ulici, i u medijima. Što je? Čovjek je zaboravio poštivati Božu zapovijed. Poštivati svoje tijelo. Ne zloupotrebljavati radi užitaka. Međutim, svi mediji, pa evropska i politika ide za tim da se razulareno širi. To je sloboda, kažu. I izgovorili smo svijest ko je muško, ko je žensko. Evo to je današnji čovjek napredni. Od životinja se to zna, čovjek je počeo izgubiti to. Čovječe, dok li se spustio? Evo što bi nam Sveti Ivan Krstitelj rekao. Svetac koji je znao kako učiniti. Samo čovjek koji zna sebi zapovijedati, može istinski voditi drugoga. Međutim, sačuvajmo dostojanstvo svoga tijela, svoje spolnosti, kao dar. To je dar u braku. Izvan braka je svaka zloupotreba. Grije. Do nas ne smiješ reći da je to grije. Vrije ga slobodu. Nemam ja tu šta reći, Bog je rekao. Ja samo prenosim što je Bog rekao. Božja je to zapovijed. Poštuj svoje tijelo. Ne zloupotrebljavaj svoje tijelo. Ne postani razularena životinja koja ne zna sa sobom gospodariti. Shvati, ti si biće koje treba služiti u ljubavi, a ne sebičnosti. Sedma zapovijed. Ne ukradi. Ta krađa je počela vrlo davno. Zato kažu neki da je sedma zapovijed, sedmica je prekrižita, jer mnogi ih htjeli prekrižiti. Znate, tuđa stvar vapi za gospodara. I ne može biti drugčije nego kako je davno narod rekao, oteto, prokleto. Može čovjek na brzinu steći i tuđe uzeti, ali sreće neće imati. U tuđemu nema sreće. Samo ono što se radom i marom zaradi, to blagoslov donosi. Zato treba uvesti tumačenje Božjih zapovjedi u javnost, u svim strukturama. Da istinski čovjek zna poštivati taj dar Božji, ovu zemlju koju je Bog čovjeku darovao, da upravlja. Niko od nas neće ponijeti ništa s ove zemlje. Nije slučajno Aleksandar Veliki kad je umirao, pa je rekao da mu desnu ruku ostave izvan sanduka pravu, da pokaže koliko god je svijet osvojio, ništa sa sobom nije ponio. Možeš imat koliko hoćeš, nije živ ponije gore. Samo ono što u srcu nosiš, e to ćeš ponije gore. Osma zapovijed, ne reci lažno. Važno je da ti koristim. Znajdi se, to je još od Tite ostalo. Znajdi se. To je danas parola isto. Bitno je da te niko ne vidi. A ti se snađi. A Isus je rekao, ja sam istina. Biti Isusom, to znači stati na stranu istine. A istina uvijek traži žrtvu. Biti čovjek od istine. To mogu karakteri, to mogu ljudi spremni na žrtvu, to mogu biti ljudi od povjerenja. Zato danas želimo odavde ponijeti divno svjedočanstvo, biti vjernik
to znači biti čovjek od istine. Ne poželi tuđe ženitbenog druga. Pa što drugo govore na radiju i televiziji? Samo prevari o varanju, o zavođenju. Danas ovo društvo treba ozdraviti. Kako? Poštujući svetost braka, poštujući drugu osobu. Jer nitko nije sredstvo za izživljavanje, nego osoba poštovanja i sposobna za ljubav. Zato danas na poseban način želim podcrtati vjernost u braku. Ima to svoj cijeni. Zato razumijem sve muke, ali ništa nitko nije uspio sam iz svoje moći bez Božje pomoći. Zato smo i došli ovdje. Da po zavodu svetog Iva, Ive, dobijemo tu Božju pomoć. U tim kušnjama životnim znademo hrabri biti, postojani vjerni ostati. Sveti Ivo, daj nam tako postojanje da se radosti kući vratimo, ponosni što smo vjernici, da poletu život ponesemo, da istinski ovo podučašće, ovaj zavjet, mijenja naš život, mijenja tako da se radujemo životu i da tu radost u obitelj donesemo. Sve divo pokazao si nam na janje Božije. Želimo ga blagovati čiste duše i upravo živjeti od tog dara Hristovog tijela i krvi koga u pričesti primamo, koje je jamac za život vječni. Amen.